dan. Evo, samo maturanti koji idu na ispite državne mature, dolazit će po modelu A u školu. Svi ostali će ići online. Mi smo isto tako spremni, sva je infrastruktura, nije nam to prvi puta, i prošlu školsku godinu i ovu školsku godinu već smo bili u modelu, dakle C online. I evo, zdravlje iznad svega, nadamo se da će se epidemiološka situacija poboljšati i da će onda svi krenuti. Svi razredi maturalni će ići prije podne, isto tako će, dakle, prijevoz biti organiziran u skladu sa tim jednosmjenskim radom. To je u stvari dodatni jedna promjena u rasporedu, jer vi znate da nastavnici rade i online i u školi, tako da ćemo morati mijenjati rasporede i vjerojatno ovaj tjedan će sve škole zakazati sjednice nastavničkih vijeća i provesti potrebne promjene.